Čokolada Nestle. Jedinstvena, izvanredna, vrhunska. Kada ste uzbuđeni, raspoloženi, kada zaslužujete nešto više. Čokolada Nestle. Stvarno izvanredna. Čokolade Nestle. Jedinstvene na svijetu. Nestle. Sport. Možda piken. Ili piće s prijateljima. I uplatilo to? Premium se živi drugačije. Vremeplov događaja od davnina pa do danas pun je raznih promjena. Sve se mijenja, ali dobra stara navika uvijek ostaje. Kućna tablica Croatia osiguranja nakon 60 godina opet na vašoj zgradi. Croatia osiguranje, dioničko društvo. Pjesma iz Opatije za pjesmu Eurovizije. Štovani suradnici i prijatelji zabavne glazbe. Od 26. do 28. veljače na prvom hrvatskom televizijskom festivalu bira se hrvatska predstavnica za pjesmu Eurovizije. Pjesma pobjednica Hrvatskog televizijskog festivala iz Opatije predstavlja hrvatsku zabavnu glazbu na Eurovizijskom natjecanju. Budite s nama na izboru hrvatske pjesme za pjesmu Europe. Rivica. To je kvaliteta i tradicija u domaćem i međunarodnom ugostiteljstvu. U srcu Velebitskog gorja na 1000 metara nadmorske visine zimi ili ljeti. Doživjet ćete predivne trenutke u hotelu Velebit. Dobrodošli u hotele Industrogradnje Zagreb. Simenom prošlosti, tkanine budućnosti. Vartex Tiva. Vrhunac europske tradicije u izradi slastica. Prema originalnoj recepturi proizvodi Kraš. Da uvijek bude lijepo biti žena. Od Međugorja, krajica mira. Razvitak Ludbreg. Sponzor pjesme iz Opatije za pjesmu Eurovizije. Uvijek među najboljima. Tvornica duhana Zagreb. Poslovnost i tradicija. Ključ Riječke banke, ključ financijskog uspjeha. Budite s nama na Eurovizijskom natjecanju. Postanite i vi sponzor hrvatske predstavnice na izboru za pjesmu Eurovizije. U izdanju RIF-a izašao je tiska priručnik računovodstvo poduzetnika. Na 480 stranica računski plan s primjerima knjiženja prema međunarodnim računovodstvenim standardima. Danas donosi ekskluzivno intervju s doktorom Franjom Tuđmanom. Reportaža s prve linije bojišta, konjic vrata od Bosne. Što je s hrvatskom desnicom? 7 dana Antuna Vrdoljaka. Anatomija srpske pobune. Uvijek kad sam u stresu, uzimam Kvizoran.
I danas topnički napadi na šibenskom i zadarskom bojištu. Hrvatska primljena u članstvo Svjetske banke. Završne američke pripreme za humanitarnu akciju padobranima u istočnoj Bosni. Američki predsjednik već potpisao naredbu. Prijeti li Dalmaciji mrak? Cijeni gledatelji, dobro večer. Sinoć objavljen prekid opće opasnosti na šibenskom području nije dugo trajao. Označena je prije podne kada su obnovljeni četnički napadi. Srpski su pobunjenici duž cijelog šibenskog bojišta, posebno u Vodičkom zaleđu, rano jutros iz svega oružja počeli napadati postrojbe hrvatskih branitelja. U Dragišiću, čijim se osvajanjem četnici hvale, danas je bio Ante Granić. Još uvijek traju mjere opće opasnosti za Šibenik i Šibensku općinu, s izuzetkom Primoštena i Rogoznice. U više je navrata tijekom dana neprijatelj upućivao projektile teške artiljerije na sam grad. Nastave u šibenskim školama i dalje nema, a ne rade ni vrtići. Promet s otocima je obustavljen, a autobusni se odvija uz znatne teškoće. Rade tek službe nužne za normalno funkcioniranje grada. U Dragišiće, selo Vodičkog zaleđa, stigli smo u vrijeme ručka. Na repertoaru su pečeni kotleti i restani krumpir, a jede se uglavnom stoječki. U pola ručka iz obližnje okupirane Čiste Male, dobar tek je neprijatelj poželio minobacačkim projektilima. Ovdje je to svakodnevica i niko se nije posebno uzbudio. Treba mi na njih krenuti da nama dozvolu, a nema oni šanse više da... Oni mogu samo na razglednici biti ovo. A još jučer, srpska su sredstva javnog priopćavanja tvrdila da su srpske postrojbe oslobodile Dragišiće. Nama to nije tako izgledalo. Srpska je artiljerija oslobodila ovo selo, ali ljudi i njihove imovine, no položaje i dalje čvrsto drže hrvatski branitelji. Opća opasnost za šibensko područje inače prekinuta je oko 19 sati i 10 minuta. Kratkotrajno zatišje na zadarskom području prekinuto je nešto nakon 11 sati prije podne. Na meti neprijateljskih topničkih napada ponovno su bili i civilni trajekti koji od prekjučer povezuju dvije obale Novskog Ždrijela. I danas je tamo bila naša ekipa. Trajekti u Maslenici i danas poslije podne su usidreni. Nažalost, red plovidbe diktiraju četnički napadi koji su i danas počeli. Gotovo da i nije više vijest. Već drugi dan priča se ponavlja. Trajekti na ruti preko Novskog Ždrijela plove ujutro, a oko podneva započinju topnički napadi četnika na luku Maslenica i civilne trajekte. Sve staje. No, nakon godinu i pol dana okupacije, UNPROFOR-ove neučinkovitosti i prometne blokade na koju je Zadar osuđen, ova je trajektna linija imperativ. A zapovjednik trajekta Supetar, Baba Božo, sažima sve u nekoliko rečenica. Upornosti više nego što nima granata. I tako će i biti. Znači, vozit ćete i dalje. Hvala Bogu i sutra i prešutra. Na ostalim linijama zadarske bojišnice danas uobičajeno. To znači da je neprijateljsko topništvo tuklo po selima zadarskog zaleđa, ali bez učinka. Zadar u prve večernje sate ulazi miran, ali bez struje i vode. Izvršni odbor direktora Svjetske banke na jučerašnjoj sjednici donio odluku o prihvaćanju Republike Hrvatske u punopravno članstvo te međunarodne financijske ustanove. Tom odlukom, koja je inače trebala biti donesena tek sredinom ožujka, bivša SFRJ i formalno je prestala biti članicom banke. Predsjednik vlade Hrvoje Šarinić izjavio je tim povodom da je Hrvatska zadovoljna podjelom kapitala i duga bivše Jugoslavije. Pripalo nam je 29,38% ulogu kapitala bivše Jugoslavije, te dug od 139 milijuna dolara, što je samo 7% duga bivše zajedničke države. Premijer Šarinić istaknuo je važnost afilijacija Svjetske banke, odnosno Međunarodnog udruženja za razvoj, Međunarodne financijske korporacije i Agencije za multilateralne garancije investicija. Hrvatska postaje članom cijele te svjetske financijske obitelji. Evo kako je vijest prokomentirao najizravnije zainteresirani ministar financija dr. Zoran Jašić. Konkretno to kratkoročno znači sljedeće, da mi možemo računati na oko 120 milijuna američkih dolara zajma. U okviru tog zajma prioritetno mjesto ima zajam za izgradnju
porušenih stanova, zatim oko 40 milijuna američkih dolara, a ostatak za infrastrukturu i poljoprivredu. To je kratkoročno. Misija koja se detaljno bavi izučavanjem ovih podataka o porušenim stanovima je tu i danas ćemo imati završne razgovore. Mi računamo da bi već koncem svibnja se mogli, ako se sve procedure budu uspješno bavile, Svjetska organizacija banka je vrlo striktna u proceduri, ali zahvaljujući njihovoj naklonosti koja je ovog puta došla do izražaja, prije svega zahvaljujući gospodinu Kemalu Derwišu, direktoru Europskog odjeljenja Svjetske banke, koji je imao razumijevanje za naše teškoće, vjerujem da će ta procedura biti okončana krajem svibnja da bi mogli onda već početi koristiti te kredite. Dugoročno, međutim, prijem u Svjetsku banku znači strahoviti napor naše Republike, Republike Hrvatske, u jačanju financijske discipline, provođenje striktnog stabilizacijskog programa i rezanje inflacije. Bez toga se ne bi ti krediti mogli realizirati, a onda možemo računati na kredite za strukturnu, za olakšanje strukturnih promjena, kredite za pojedine sektore, poljoprivrede, industrije i infrastrukture. Mi imamo tamo jedno dobro ime, budući smo bili jedini uz susjednu Sloveniju koji je izvršavali svoje obaveze prema Svjetskoj banci u ovo teško za nas vrijeme. Oni su to jako visoko cijenili i zbog toga je došlo do ovog prijema u Svjetsku banku prije nego smo to vremenski očekivali. Inače, prema mišljenju premijera Šarinića, učlanjenje Hrvatske u Svjetsku banku treba povezati i s boravkom predsjednika Europske banke za obnovu i razvoj Žaka Atalija u Zagrebu. Na kraju dvodnevnog posjeta i razgovora on je novinarima razloge i rezultate boravka ovako rezimirao. Došli smo steći uvid u novo nastalu političku situaciju na ovim prostorima, rekao je predsjednik Europske banke za obnovu i razvoj Žak Atali o cilju svog dolaska. Within that context, it is clear after my discussion yesterday that the problems of the development of the financial sector, energy sector, tourism, air navigation control, agriculture are certainly the priorities that the government are explaining. Gospodin Atali ističe kako će banka u prvom redu pomagati zemlji koja kreće prema miru, a ne onoj koja ide u rat. Razgovorima vođenim s predsjednikom Tuđmanom, Žak Atali iznimno je zadovoljan, jednako kao i hrvatskim političkim tendencijama. Na jutrošnjoj konferenciji za novinare bilo je govora i o dugoročnim ciljevima Evropske banke. Will be on the long run to establish as a priority programs linking the different countries of the region, linking by roads, bridges, telecommunications, whatever mechanism which can make peace as irreversible as possible and help people to communicate. Predsjednik Europske banke istaknuo je još nužnost zakona o bankrotu, izradu makroekonomskih programa, obuzdavanje inflacije te uspostavu slobode medija kao bitnih uvjeta razvoju demokracije. Na još jednoj konferenciji za novinare predstavnici UNPROFOR-a u Hrvatskoj iskazali su svu svoju nemoć. Neodređenost proizašla iz prije svega iz ograničenosti njihova mandata. U najkraćem, Hrvati stišću s jedne strane, Srbi iz druge, a oni jadni u sredini moraju biti dobri i s jednima i s drugima, tek pasivni registratori zbivanja. Razgovori između hrvatske i srpskih vlasti iz Knina, kako ih imenuje Cedric Thornberry, trebali su početi danas u Ženevi. No Srbi, kaže prvi čovjek UNPROFOR-a za civilna pitanja, nisu došli poradi nevremena, te se njihov dolazak očekuje u ponedjeljak. Komentirajući prekinute razgovore u New Yorku, Thornberry je među ostalim rekao: I think there's a general conviction that until we get ATO 2 implemented, it is very, very difficult indeed to go forward with more substantive discussions relating to how UNPROFOR will be fulfilling its tasks, and indeed to begin having substantive discussions between Zagreb and Knin relating to the future relationship between Croats and Serbs in Croatia. Uz ovo ozbiljno objašnjenje, gospodin Thornberry nije propustio priliku dati i ono njemu očito šaljivo. The Serbs say the Croats shouldn't be in those areas. The Croats say the
Serbs couldn't be in those areas. Now, of course, there are other people who could be in those areas, so that's what we're looking at. Other people. There are other people in the world. It's difficult to remember sometimes, but there are other people in the world. Glede ponašanja ruskog bataljuna u istočnom sektoru, Thornberry kaže da se ono provjerava, ali kako mnoge stvari vezane uz to ne može potvrditi. Što se pak mosta u Prekopi tiče, glasnogovornica UNPROFOR-a Shannon Boyd kaže da ga je za svoje potrebe i o svom trošku izgradio UNPROFOR. Novi zapovjednik UNPROFOR-a, general Lars-Erik Valgren, dužnost će preuzeti u srijedu, 3. ožujka. Iz BiH nema vijesti o većim sukobima. Četnici povremeno napadaju topništvom na gradačačkom bojištu, a slično je i u Sarajevu. Amerikanci obavljaju posljednje pripreme za bacanje pomoći u istočnoj Bosni padobranima. Čak 600.000 letaka bit će bačeno prije toga kao upozorenje pučanstvu da ne ometa operacije. Postoji mogućnost da izravno ili neizravno sudjeluje i Njemačka. U međuvremenu svjetska javnost i politika i dalje se bavi nagađanjima i procjenama koje sve opasnosti po humanitarnoj operaciji prijete i može li se izroditi u širenju sukoba. Američki predsjednik Bill Clinton pismeno je sinoć, mjesec i 5 dana nakon što je preuzeo dužnost, naredio svoj prvi vojni potez, dostavu humanitarne pomoći Bosni i Hercegovini iz zraka. Riječ je o razmjerno ograničenoj operaciji. Nad istočnu Bosnu dnevno će se upućivati 3 do 5 transportnih zrakoplova Herkules koji će izbacivati palete hrane i lijekova teške 1 tonu, doduše neuobičajeno velikih visina od 1700 do 3500 metara. To će smanjiti preciznost pogađanja ciljeva za 2 do 3 kilometra, ali će umanjiti i vjerojatnost gubitaka od napada srpskog protuzrakoplovnog topništva. Uostalom, sam predsjednik Clinton tvrdi kako je rizik sasvim ograničen. To je rekao nakon razgovora sa zapovjednikom Združenog stožera američkih oružanih snaga, generalom Colinom Powellom. Bill Clinton tvrdi, rizik nije veći od onog koji američki piloti svakodnevno prolaze u vježbama. It's important because we believe that, number one, a lot of people over there who need the food can't get it by drone, so it's a humanitarian gesture. And secondly, we think if we do it, we will be able to create a somewhat better climate for negotiations. And we're pushing to try to have good faith negotiations, so we're hoping it works out. Thank you. Iako američki ministar obrane Les Espin tvrdi kako se datum početka američke padobranske operacije još ne zna, ona se može očekivati već ovog vikenda. Naime, u frankfurtskoj bazi američkih zrakoplovnih snaga pripreme su počele užurbanim tempom, no službeni znak za početak naravno čeka se iz Washingtona. Ipak paketi se već utovaraju iz skladišta u halama, a Amerikanci će, prije no što počnu dostavljati pomoć Bosni i Hercegovini iz zraka, bacati letke upozorenja kako pošiljke ne bi nekoga ozlijedile. 600.000 letaka na hrvatskom će i na srpskom jeziku upozoravati pučanstvo da ne ometa akciju. Vijeće sigurnosti jučer je čvrsto podržalo Washington te ponovno od svih zaraćenih strana zatražilo da i kopnenim konvojima odmah omoguće prolaz. Predsjedatelj Vijeća sigurnosti Ahmed Snusi sa zabrinutošću je ustanovio kako unatoč svemu srpske paravojne postrojbe i nadalje sprečavaju humanitarne operacije, posebno u istočnom dijelu Bosne i Hercegovine. Zato će, tvrdi Marokanac Ahmed Snusi, morati i odgovarati. Pa iako je američka operacija pomoći još danas jednostrana akcija, Bijela kuća se nastavlja savjetovati sa svojim saveznicima. Nekoliko se zemalja, prema predsjedniku Clintonu, uključilo dobrovoljno. Sjedinjene države pozvale su i druge da pomognu, iako Europljanima ne prepuštaju zapovjedništvo nad zračnom akcijom. NATO će zrakoplovi Malax za zračno nadgledanje podupijeti američku akciju dostave pomoći BiH padobranima, doznaje Reuters od izvora NATO-a u Bruselu. Zrakoplovi Malax već lete iznad Mađarske i Jadranskog mora promatrajući provođenje zabrane letenja nad BiH. Prema posljednjoj informaciji, američki predsjednik Clinton potpisao je naredbu vojsci da počne isporuku humanitarne pomoći padobranima. Američki dužnosnici koji su željeli ostati anonimni rekli su kako bi bacanje 100.000 letaka kojima bi se stanovništvo obavijestilo o dostavi humanitarne pomoći padobranima moglo početi već večeras, a pomoć najvjerojatnije u nedjelju. NATO je jutros podržao rad Clintonove vlade. Ministri vanjskih poslova NATO-a razmotrili su u Briselu krizu na Balkanu, posebno pregovore Hrvata, Muslimana i Srba u Njujorku. Washington je pojasnio kakvo je njegovo stajalište prema krizi te zatražio potporu kolega u Europi. Prilikom prvoga susreta s predstavnicima 15 zemalja članica NATO, američki državni tajnik Warren Christopher govorio je o prvom većem američkom angažmanu na Balkanu i o mogućem sudjelovanju američkih vojnih snaga u operacijama Ujedinjenih naroda.
Ministri vanjskih poslova Velike Britanije i Njemačke Douglas Herd i Klaus Kinkel izrazili su samo na riječima podršku operaciji dostave humanitarne pomoći iz zraka koja bi trebala početi ovog vikenda. Ta je odluka pozitivna i ja se divim Amerikancima jer imaju hrabrosti to učiniti, rekao je Klaus Kinkel. Douglas Herd podsjetio je kako Britanci žele pomoći samo kopnom. Izjavljuje kako se napori Europljana i Amerikanaca međusobno dopunjavaju. Na sastanku je bilo riječi i o ulozi NATO-a u Bosni te o mogućem sudjelovanju ruskih vojnika u operacijama održanja mira. U konkretnom slučaju Moskva je očito prepustila Londonu i Parizu da se spore s Washingtonom i utječu na konačno oblikovanje Clintonova plana za pružanje humanitarne pomoći. Među ostalim iz toga da ne stavlja pod pitanje i Clintonovu spremnost da se 4. travnja sastane s Jelcinom i na taj način pruži podršku ruskom predsjedniku kojemu vlastiti parlament želi ograničiti vlast. Svjetski mediji još javljaju o ruskom planu od 8 točaka u kojem Jelcinova diplomacija podržava Vensovenov plan i podjelu Bosne i Hercegovine na 10 provincija. Rusija traži i primirje i pregovore u Bosni te ako treba i nasilno zaustavljanje vojne akcije u Hrvatskoj. Rusija podržava zaštitu etničkih manjina i ljudskih prava u BiH, podržava sud za ratne zločince, daje vojnu pomoć da se Vensovenov plan primjeni, traži oštriji embargo na oružje. Ako Srbija primjeni plan supredsjedatelja, Rusi su za postupno ukidanje sankcija protiv Srbije. Istodobno, iz Hrvatske novinar Il Messaggera javljao o istočnom sektoru. Ruski UNPROFOR je pravi problem. Ne razoružava paravojne skupine, jer kako kažu, one ne postoje. Rusi su se s četnicima otvoreno sprijateljili, daju im informacije, okupljaju se na istim položajima. Rusi ne kontroliraju granicu sa Srbijom, ne šalju patrolu za zaštitu manjina koje su preživjele etničko čišćenje, piše Il Messaggero. Dok se u Ženevi sastaje Komisija UN-a za ratne zločine, Elie Wiesel optužio je u Sjedinjenim državama Srbe da su ga prevarili kada je u Bosni utvrđivao zločine i kršenje ljudskih prava. To je prenijela televizija Beograd.